Danas imamo na pres konferenciju povodom predstavljanja aktivnosti koje ćemo pokrenuti u sklopu e-Skills for Jobs 2014. godinu. I s nama su danas ovdje gospodin Branko Baričević, voditelj predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj, gospodin Davor Majdić, glavni direktor Hrvatske udruge poslodavaca i gospodin Hrvoje Balen, da budemo točni, predsjednik Upravnog vijeća Visokog učilišta Algebra i ujedno nacionalni kontakt za provedbu ove inicijative u Hrvatskoj. Hvala mi da vas mogu pozdraviti ovdje i drago nam je da evo na neki način stvarno i fizički možemo reći dakle, da Europa više ne stanuje samo u Briselu nego i u Zagrebu i upravo se u tome nalazite. I veliko mi je zadovoljstvo dakle, da možemo reći da se u Hrvatskoj pokušava dakle, podići svijest o tome, o potrebi uključivanja mladih u nova znanja, odnosno školovanja za nove sektore, prvenstveno tehničke struke, za struke koje se odnose na moderne tehnologije, takozvani IT sektor, dakle digitalnu agendu. Konkretno povod cijele ove aktivnosti jest istraživanje Europske komisije najsvježije koje je pokazalo da će do kraja 2015. godine u Europskoj uniji nedostajati čak 900.000 ljudi sa ICT zanimanjima, dakle digitalnih profesionalaca. I što je izazvalo naravno niz cijelih aktivnosti koje se potiču. Jedna od njih je i ovaj projekt. Međutim, tu je i cijeli niz drugih projekata koji će se pokretati iz područja jačanja kompetencija nastavnika, iz područja razvoja tržišta, informatizacije i sličnih stvari. Znači, inicijativa za e-vještine koju radimo sa pod pokroviteljstvom Europske unije i komisije je vrlo važna za Hrvatsku iz razloga što govorimo o dvije stvari. Širimo znanje o e-vještinama, odnosno o tehnologiji, i s druge strane na taj način omogućavamo ljudima kvalitetniju i bolju poziciju na tržištu rada, odnosno moguće zapošljavanje. Mislim da se po samoj logici stvari može reći da bi bilo jako dobro ako bismo uspjeli motivirati mlade ljude da krenu prema tim znanjima i prema tim strukama, a evo Europska komisija je pokrenula dakle, tu veliku agendu e-posla, koaliciju za veliki posao, dakle s time bi se mogli financirati i pomoći projekti koji bi na neki način pomogli mladima da se nađu u tom novom svijetu modernih tehnologija koja bi njima osigurala budućnost, a recimo svima nama i onaj toliko željeni održivi rast. E-vještine su važne zbog dva razloga. Jedan razlog je da diže konkurentnost hrvatskom gospodarstvu, jer korištenje tehnologije nije nigdje upitno da stvara novu konkurentnost. I s druge strane, naravno, poznavanje e-tehnologija, odnosno e-vještina omogućava stvaranje novih tvrtki, stvaranje inovacija, odnosno stvaranje na kraju zapošljavanja, što je u Hrvatskoj danas jedan od najvećih i najvažnijih problema. Kako znamo da je ICT sektor zaista radno intenzivan sektor, to jest onaj koji ovisi najviše o ljudima, sigurno će budućnost hrvatskog ICT-a, to jest industrije cijele, ovisiti upravo o tome koliko smo sposobni ljudi plasirati na tržište rada, to jest ljudi koji imaju dovoljno znanja i kompetencija sa modernim novim tehnologijama da mogu raditi i razvijati nove servise, usluge, softvere i infrastrukturu. ICT industrija kao takva ima veliki potencijal u Hrvatskoj unatoč i samom negativnom okruženju, unatoč padu. Hrvatska ICT industrija pokazuje jednu žilavost i mogućnost da unatoč negativnim trendovima oni uspijevaju imati čak i neki rast. Oni su, odnosno ICT industrija, vrlo izvozna i naravno vrlo konkurentna u odnosu na Europu i svijet, unatoč velim okruženju s kojeg dolazimo. Evo, želim puno uspjeha svima vama koji na tome radite, a mi ćemo uvijek biti uz vas.